Zovem se Željka Barišić-Pulik, akademski glazbenik oboist. Dogodio mi se iznenadni gubitak sluha na lijevom uhu, što je za glazbenika dosta nezgodna situacija. Osjećala sam se kao da sam u nekakvom tunelu i zaista nisam imala mogućnost sviranja, nisam mogla procijeniti jačinu zvuka, intonaciju i sve ono što je potrebno za moju profesiju. Dakle, prvo mi se pojavio kao nekakav šum u uhu, da tako kažem, pa osjećaj da imam nekakvu tekućinu u uhu. Nakon toga sam otišla obiteljskoj liječnici koja je zbog moje profesije me uputila u bolnicu. Tamo je ustanovljeno da postoji izvjesna tekućina u pužnici i da će me podvrgnuti terapiji koja će to srediti, taj moj problem. Hospitalizirana sam i dobila sam terapiju koja se inače daje u takvim slučajevima. Prvi nalazi su pokazali nagluhost na lijevom uhu i nemogućnost centriranja zvuka. Nakon 5-6 dana izuzetno dobro sam odreagirala na tu terapiju, sluh se vratio, iako je šum postojao i dalje, ali ipak više mi se nisu zbivale stvari koje su me nagnale da dođem doktoru. Medicina je napravila sve što je trebalo, sluh se vratio koliko se vratio, međutim rečenica koja me je nagnala da potražim neku drugu pomoć je bila ta: ukoliko se pojavi isti problem, tada nastojte što brže doći ovamo da bismo vam mogli pomoći, da ne bi došlo do što većeg oštećenja sluha. Trebalo mi ipak neko vrijeme da smislim što ću, kako i gdje. Počeli su mi se modificirati zvukovi, nisam čula duboke tonove, nisam čula visoke tonove, pojedini instrumenti su mi vrlo neprirodno zvučali i zapravo sam bila onemogućena raditi svoj posao. Malo sam pogledala po internetu, malo razgovarala sa ljudima oko sebe i malo mi je bilo nezgodno otići u Sloveniju, pa sam odlučila to učiniti u Zagrebu i sve moje priče, sve moje potrage su dovodile do jednog imena, a to je Ivan Roca. Izuzetno ugodno iskustvo. Mjesec dana su trajale nekakve promjene u mom organizmu, odnosno nakon mjesec dana je došlo do potpunog poboljšanja mog stanja, što su dokazali i na daljnje pretrage. Prije godinu dana sam bila na prvoj bioterapiji, od tada nisam imala više nikakvih problema i svoj posao obavljam vrlo profesionalno, korektno i sa zadovoljstvom.